2. i 3. lipnja u Algebrinom novom kampusu u Zagrebu održava se developerska konferencija Debug. Dobrodošli u naš studio. Evo, danas predstavljamo jednog od partnera Debuga, to je agencija Q. Sa nama je Hana Zlonoga, ona će nam reći nešto više o firmi, o tome što ima novoga kod njih i naravno što pripremaju za konferenciju. Hana, bok. Bok. Evo, za početak predstavi nam sebe, predstavi nam Q i da čujemo što se dogodilo u vašoj firmi od kad ste zadnji put bili kod nas. Pa prvo sebe, znači Hana Zlonoga. Trenutnu poziciju Q imam kao direktor project developmenta. U Q sam već 3 godine. Kad neko kaže 3 godine zvuči malo, ali za Q je to puno. Trenutno počela sam kao business analyst, bila sam zapravo prvi business analyst u Q i sad je to već jedan veliki tim ljudi. Do toga da imamo sad pravi department za product development. Q je naša agencija, Q Agency, koja se bavi developmentom. Proširujemo usluge doslovno, ja mislim, iz godine u godinu, pa tako je došla i business analiza, pa sad imamo usluge i product strategija i cijelo vrijeme zapravo kao firma se trudimo pratiti tržište, raditi analizu i tako proširivati naše usluge u skladu sa potrebama tržišta. Dobro, i u skladu s tim došlo je sad evo širenje tako na London, kao što smo čuli. Evo, možeš nam reći nešto o gdje je ured, čime se bavi, koliko ljudi ovako, je tamo. Na to smo jako ponosni i to se upravo desilo nedavno. Bila je jedan lijepi event koji smo pripremili za otvorenje tog ureda u Londonu. Na eventu je bilo oko 100 ljudi iz različitih tehničkih perspektiva i područja i prije svega bili su predstavnici naših klijenata. Zašto London? Nama je UK jedno veliko tržište i jako puno surađujemo sa tim klijentima iz UK-a i onda smo analizom došli do zaključka da bi bilo sjajno imati tamo ured kako bi taj odnos sa UK klijentima digli na jedan viši level. Jer naravno da je puno lakše kada ti tako veliki važni klijenti kao što su klijenti UK tržišta imaju neku svoju adresu gdje mogu doći kontaktirati direktno s nama, da to nije uvijek preko kamera ili preko poziva. I odlučili smo se baš onda za London. Na događaju je bilo sjajno. Ekipa je imala nekakvu priliku porazgovarati, upoznat se in person, razgovarati o idejama, širiti neke perspektive. Imali smo također, predstavio nas je naš Goran Ivanišević koji se nazvao iz Monte Carla. Njega ne trebamo posebno predstavljati. Bio je naš hrvatski veleposlanik. Tako da stvarno je to sve skupa prošlo lijepo i još smo nekakve dodatne veze učvrstili, stvorili možda potencijalno nove lidove. Tako da je stvarno prošlo lijepo i ono što jesmo ponosni, već imamo i prve zaposlenike i naravno da ćemo širiti i taj dio u samom Londonu. Ured je smješten u centru Londona. Tako je, The Sharp je bio neboder. Okay. I u centru Londona je, isto smo tu malo strateški razmišljali, gdje staviti ured, neko da nam bude blizu klijentima s kojima najviše surađujemo. Pa smo tako neko na tome razmišljali. I koliko ljudi trenutno radi tamo? Trenutno imamo trojicu. Tamo su naš Vedran Tolić. On je tamo zapravo sad trenutno preseljen, kako kaže Filip, preselili smo Vedrana tamo, dok ne osposobi cijelu tu priču. Imamo dva, Jesse'a i Michaela, oni su veliki stručnjaci u product strategy i developmentu. Oni su ti prvi koji su otvorili vrata i dalje se šire i tražimo nove. I u području product strategy-a, i u području dizajna, i project managera, business analista, nekako ćemo veliki... Dakle, veliki su planovi za širenje, dobro. Od prošlog Debuga, koliko vas je bilo tada, koliko vas je danas u firmi? Ja sam čuo da ste dosta narasli. Da, Q se jako brzo raste. To nam je jedna od strateških odluka. Jednostavno i zbog potrebe projekata koje nam dolaze. I nekako kažem, isto pratimo i konkurenciju i ostale. I onda odluka je taj brzi rast. Prošlogodišnjeg Debuga do sada smo narasli za dodatnih 120 ljudi. Sad nas je negdje oko 300 i planiramo do kraja godine zaposliti još nekakvih 180 ljudi. Lijepo. Inače, oglasi su objavljeni na debug.hr, tako da svi mogu pogledati. Da, ovo je možda malo i poziv. Zapošljavamo stvarno različite profile, od različitih profila developera kojih naravno najviše tražimo. Različite tekste koje imamo i Flutter, i React, i Angular, i PHP. .net, ali zapošljavamo i ove druge role kao što su UX, UI designeri, pre-sales inženjeri, solution architekti, business analisti. Tako sve da stvarno moguće, sve moguće. Dobro. Kažem, ovaj poziv, ako slušaju koji slušaju, da slobodno nas da se javaju i pogledaju malo. Ne? Dobro, što im možete ponuditi? Evo, vi ste, kao što smo mogli pročitati, proglašeni jednom od 10 najboljih agencija u svijetu.
prema Klaču, dakle. Tako je. Evo. I to, međutim, još bih naglasila jednu nagradu koja nam je važna, a to je moj posao, preko moj posao natječaja smo proglašeni za najboljeg poslodavca. To je naravno, jako nam je važno. Ono što ja volim naglasiti, što je općenito u Q bitno, je dobrobit i rad na uslugama i procesima i svemu tako kako bi naši djelatnici bili zadovoljni. To stvarno nije floskula. Doista od naših partnera do ostatka menadžera pa i svi zajedno nekako uvijek razmišljamo, gradimo procese, pokrećemo inicijative kako bi naši djelatnici doista bili zadovoljni, ono da stvarno dolaze s guštom raditi na posao. Pokrećemo mnoge inicijative, to nisu samo financijski paketi i benefiti koji idu uz to, nego i mnoge well-being inicijative koji su zapravo pomoć ljudima da se ugodnije osjećaju, da se više kreću, da pazimo na njihovo mentalno zdravlje, prehranu, imamo nekakve radionice razne tog tipa. Do ono što je Filip Ljubić pokrenuo, pokazalo se jako uspješno, isto 30 minutes inspo talks na koje pozivamo jednomjesečno uspješne ljude iz različitih područja znanosti, sporta, IT-a, poduzetništva, pa su nam tako bili gosti do sada gospodin Tedeski, bio nam je gospodin Peđa Mijatović, bio nam je mladi gospodin Albert Gajšek, sjajan mladi dečko. I prošli mjesec nam je, ovaj mjesec nam je bio gospodin Ivan Đikić. Tako da stvarno trudimo se da, ne samo da se brinemo s tim nekim, kažem, klasičnim benefitima kojih se trudimo da su stvarno u skladu sa trenutnim stanjem i na tržištu kod drugih konkurentskih firmi, nego jednostavno je da pazimo na naše djelatnike, slušamo ih, pokušavamo izgraditi inicijative koje vidimo da njima trebaju i to nam je nekako svima jako bitan i visok fokus. Super, znači developeri koji dođu na debug moći će vas tamo upoznati i vidjeti da je to sve stvarno tako, da to nisu samo priče. Što pripremate onda za debug? Ove godine ćemo, prošle godine smo bili sponzori za Quiet Room, a ove godine ćemo izaći malo na sunce, imamo šator vani, tamo ćemo imati kakve igre i nešto zabavno malo za ljudi gdje će moći čuti i pričati s nama i družiti s nama, ali imamo i troje aktivnih sudionika. Jedan od njih je naš CEO Filip Ljubić, koji će biti na panelu, sudjelovati na raspravi u panelu sa partnerima, sa kolegama iz drugih konkurentskih firmi. Naš CTO Harry G, kako ga mi zovemo, Hrvoje Gorajšćan, će imati predavanje o tim inicijativama koji se tiču employment engagementa. On će malo tome pričati, baš da približi što mi to sve radimo za naše zaposlenike. I kolegica Hana Limić, koja je bila i prošle godine na debugu, će ove godine sudjelovati na panelu Cure u IT-u. Super, super. Da. Znači, vrlo, vrlo uzbudljivo, vrlo, vrlo zanimljivo. Na štandu hoće biti hrane, hoće biti pića. Biće, naravno, i dijelit ćemo i kokice i malo ćemo se igrati sa svim koji nas posjete, dijelit ćemo nekakve promo materijale, tako da slobodno dođe ekipa i malo se upozna s nama, da im približimo. I ostavi svoj životopis, pretpostavljam. Da, to je bilo sjajno. Eto, hvala ti, Hana. To je bilo hvala predstavljanje Q-a. Čuli ste, dođite 2. i 3. lipnja, upoznajte njih, pronađite posao u Q, u jednoj od najboljih svjetskih agencija, možda i u Londonu, tko zna. Vidimo se u lipnju. Cijeli program konferencije je na debug.hr i tamo su još karte, ako ih još ima, kupite pa se vidimo. Pozdrav!